Poštovani gledatelji, u ovoj tjednoj Zagorskoj kronici donosimo aktualnosti iz Krapine, Pregrade, Varaždina, Klanjca i Stubičkih Toplica. Ostanite s nama. U Velikoj dvorani za sastanke u inkubatoru Krapinsko-zagorske županije u Krapini održana je 12. sjednica Županijskog gospodarsko-socijalnog vijeća. Predloženi dnevni red sastojao se od 6 točaka, počevši s usvajanjem zapisnika s 11. sjednice održane u prosincu prošle godine. Na sjednici Gospodarsko-socijalnog vijeća Krapinsko-zagorske županije našlo se nekoliko važnih tema. Jedna je od njih zasigurno prijedlog plana razvoja županije, prijedlog proračuna županije, ali i izbor novog predsjednika i dopredsjednika. Što se tiče plana razvoja Krapinsko-zagorske županije i prijedloga, radi se o dokumentu koji je proizašao iz rada svih dionika radnih skupina, zapravo iz svih segmenata društva Krapinsko-zagorske županije. Plan razvoja Krapinsko-zagorske županije predstavlja što i kako bi županija htjela raditi te izgledati za 7 godina, koliki je predviđeni plan razvoja. Radi se o viziji zelene i pametne županije, uključivog društva, održivog razvoja, kružnog gospodarstva, koje inovacijama zapravo će iskoristiti ili realizirati sve svoje potencijale. Da bismo slijedili tu viziju, u planu razvoja je planirano 5 prioriteta. Svi prioriteti idu u smjeru ostvarenja zamisli i 11 ciljeva, uz naravno još mnogo mjera, naglasila je Petek. Što se tiče proračuna Krapinsko-zagorske županije, uključujući proračunske korisnike kojih je 51, isti iznosi 1.176.000.000 kuna. On je 75 milijuna kuna veći nego prošlogodišnji, a naš sam izvorni proračun Krapinsko-zagorske županije je 282 milijuna kuna, 20 milijuna kuna je veći. Jednako tako izabran je novi predsjednik Gospodarsko-socijalnog vijeća Krapinsko-zagorske županije za sljedeću godinu dana, iz redova poslodavaca Damir Gorup. Želim se zahvaliti na ukazanom povjerenju u ime svojih suradnika i svoj osobno. Gorup kaže da su svi planovi Gospodarsko-socijalnog vijeća prilično ostvarivi, ali da bi bili do kraja provedeni, vijeće očekuje, a planovi zahtijevaju podršku svih činitelja. Gospodarsko-socijalno vijeće je upravo jedan od takvih čimbenika koje svojim prijedlozima, svojim radom može doprinijeti realizaciji tih planova i te vizije. Nadam se da ćemo svi skupa lijepo i kvalitetno raditi. Također je izabrani novi dopredsjednik Gospodarsko-socijalnog vijeća iz redova sindikata Ivan Topolovec. U Pregradi je održana primopredaja 2 vozila hitne pomoći u vrijednosti 1,3 milijuna kuna za ispostave Zavoda za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije u Pregradi i Klanjcu. Tom prilikom župan Željko Kolar još jednom poziva ministra Beroša da odustane od centralizacije zdravstva. Ispostave Zavoda za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije u Pregradi i Klanjcu odsad će svoje intervencije obavljati s novim vozilima ukupne vrijednosti 1,3 milijuna kuna. Tim hitne pomoći koji je u Klanjcu T2 kroz T1, odnosno T1 prek vikendja, je one što je nam jako trebalo, budući da smo prije zavisili od dežurstava, i mislim da je u svakom slučaju pokazalo se svrsishodno formiranje tima hitne pomoći i u Klanjcu. I evo, gledajući nedavno na ovoj 10. obljetnici Zavoda za hitnu medicinu, reportažu o ljudima koji su spašeni zahvaljujući intervencijama Zavoda za hitnu medicinu, gledajući da su bili ovdje ljudi neki iz Pregrade, onda vidite koliko je to važno. Vidite koliko taj trenutak od nekoliko minuta može značiti razliku između života i smrti. U protekloj godini Zavod za hitnu medicinu Krapinsko-zagorske županije primio je na broj 194 31.000 poziva. Što je definitivno velik broj poziva. Ono što je bitno, 15.000 intervencija odrađenih na terenu, 8.500 pacijenata obrađenih u našim prostorima za reanimaciju, prosječno vrijeme od prijema poziva do dolaska k pacijentima 16 minuta definitivno govori u prilog kvalitete i broju intervencija i pacijenta koji prođu kroz naš zavod. Ja čitavo vrijeme govorim da znanje, kvaliteta, motiviranost
naših zdravstvenih djelatnika, pripadnika naše hitne, bez obzira da li su to doktorice ili doktore, medicinske sestre ili tehničari ili naši šoferi, na jednoj izuzetnoj visokoj evropskoj i svjetskoj razini. Sam ovaj dolazak na mjesto nezgode nakon dojave u dojavnu jedinicu koja je ispod prosjeka Republike Hrvatske, a konfiguracija zemljišta na području Krapinsko-zagorske županije je sve osim jednostavne, brdoviti krajolik, uske ceste, raširena naselja, nam zapravo daje samo za pravo da možemo reći da imamo jednu od najboljih hitni u Republici Hrvatskoj. Imajući to na umu, župan Kolar pozvao je ministra Beroša da odustane od centralizacije zdravstva u Republici Hrvatskoj, jer je njihov zavod za hitnu medicinu, kako je rekao, vrhunska institucija koja radi na europskoj razini i nema potrebe to kvariti. Sanacija klizišta vrijednosti nešto više od 557 tisuća kuna u Gorjakovu u Pregradi posljednje je sanirano klizište u ovoj godini na području Krapinsko-zagorske županije. Iduće godine sanirat će se 7 klizišta u suradnji s Hrvatskim vodama. Završena je i posljednja sanacija klizišta u Krapinsko-zagorskoj županiji za ovu godinu, i to u Gorjakovu. Vrijednost radova je više od 557 tisuća kuna. S obzirom da se samo klizište Jodra nalazi neposredno uz rub prometnice uz koji prolazi korito ovog vodotoka, to je predstavljalo značajnu ugrozu za samo prometovanje na ovoj našoj tu javnoj cesti, što je prijetilo i samim time mogućnosti izlijetanja vozila neposredno u ovaj vodotok. Morali smo krenuti sa pripremom projektno-tehničke dokumentacije, odnosno izradom glavnog projekta, i provesti sam postupak ugovaranja radova kako bismo krenuli sa sanacijom ovog klizišta. Ova intervencija je bila neophodna. Moglo nam se dogoditi da nam cesta otiđe, zapravo oni nemaju alternativnog pravca. I to je bio zapravo jedan od većih razloga što smo ovo stavili u sam prioritet. Grad Pregrada je jedno od pogođenijih mjesta po pitanju klizišta na području županije, a gradonačelnik Marko Vešliga je podsjetio da je upravo zbog klizišta već dva puta bila proglašena elementarna nepogoda. Ako negdje ima klizišta, ima i definitivno na području grada Pregrada. Za ilustraciju, u posljednjih 8 godina dva puta je ovdje proglašena elementarna nepogoda upravo zbog klizišta. Znači, imamo ih i na državnim cestama, nešto manje jer one su u nekim ravničarskim dijelovima, ali na županijskima i najviše na nerazvrstanima. Evo, samo ove godine 300 tisuća kuna je bilo troškova koje smo imali na nerazvrstanim cestama za sanaciju klizišta koje su se pojavile. To je sve financirano iz sredstava, odnosno iz proračuna grada Pregrade. Već iduće godine kreće se u nove radove na 7 klizišta, ponovno u Pregradi, a sredstva za njihovu sanaciju će se povećati. S time da će ukupna investicija biti možda nekakvih 200-300 tisuća kuna veća nego što je bilo ove godine, znači zajedno sa nadzorom, i to je bilo, mi se čini, negdje oko 5.600.000 kuna, tako da ćemo i sljedeću godinu jedno od klizišta, zapravo najveće klizište, sanirati upravo na području grada Pregrade, gdje će biti vrijednost preko 1.500.000 kuna. Župan Kolar zahvaljuje Hrvatskim vodama, Vladi Republike Hrvatske i nadležnom ministarstvu, jer, kako kaže, nije isto hoće li županije za sanaciju izdvojiti 45 ili 100%. U Županijskoj palači Varaždinske županije održala se dodjela priznanja Junak Domovinskog rata 7. gardijskoj brigadi Puma. Priznanje dodjeljuje Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. a sama svečanost održala se pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja. Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. u Varaždinu je dodijelila priznanje Junak Domovinskog rata 7. gardijskoj brigadi Puma. Na ovaj način željeli su se prisjetiti i zahvaliti svojim suborcima i junacima Domovinskog rata, pripadnicima Puma, za sve što su napravile kako bi danas mogli imati slobodnu, samostalnu i neovisnu Hrvatsku. Našim junacima, ratnicima, da kažemo jednostavno hvala vam. Hvala vam što ste bili među prvima kad je trebalo, i želimo sa time da se junake Domovinskog rata sjećamo cijele godine, a ne samo na određene obljetnice. I stoga, evo, mi povremeno dodjeljujemo jedno takvo priznanje samo sa jednom željom da se ne zaboravi stvaranje Hrvatske države. Pa evo, iznimno smo naravno i zahvalni. Ovo je prije svega
zahvala i priznanje naravno cijeloj brigadi, ali naravno i svim pripadnicima, višim pripadnicima 7. gardijske brigade Puma. Ja se od srca zahvaljujem gospodinu Mladenu Pavkoviću i udruzi i svima onima koji su nas predložili na ovom velikom priznanju. O brigadi i njenome djelovanju u Domovinskom ratu okupljenima je ispričao više brigadir Marijan Kretić. Ja sam dobio zadaću da 850 dana ovdje izgovorim 5 minuta. Nije lako. Što ću ja to stvarno ovoga probati uzraći. Dakle, sve operacije u kojima smo sudjelovali, mi smo prijedili. Između ostalog zatim kasnije i nastalo uvijek prvi. Trenutačno su u tijeku i pripreme povodom obilježavanja obljetnice osnutka brigade koja je bila 23. prosinca 1992. godine. Sad smo trenutno fokusirani na našu obljetnicu, 29. obljetnicu koja će biti 21. 2. i finale 23. Naravno ima puno tih aktivnosti, evo kraj godine u pravilu, sad smo svi na tom kraju godine, ajmo reći nekak vezani za sve ono što se uradilo i napravilo tijekom cijele godine. Na kraju valja istaknuti kako je priznanje junak Domovinskog rata do sada bilo dodijeljeno samo 6 puta, što dodatno daje samome događaju na važnosti. Grad Krapina po prvi puta uvodi mjeru dodjele bespovratnih sredstava u 4 kategorije za stambeno zbrinjavanje mladih. Iz proračuna je izdvojeno 500 000 kuna, a ove godine dodijelilo se od toga 272 358 kuna. Grad Krapina po prvi puta uveo je mjeru pomoći oko stambenog pitanja mladih obitelji. Tako je za ovu godinu osigurano 500 000 kuna. Danas ovdje potpisujemo ugovore vrijednosti 382 tisuće kuna, s time da će ove godine biti isplaćeno 272 358 kuna, a ostalo su dakle kroz mjeru za sufinanciranje kamata za stambene kredite koje će dobivati se kroz 5 godina. Jedna od mjera je izgradnja kuće, druga mjera je kupnja stana ili kuće, treća mjera je sufinanciranje kamata na stambene kredite i četvrta mjera je dakle sufinanciranje dogradnje kuća ili adaptacije kuća s kojim se dobiva novi stambeni prostor. Gradonačelnik Gregurović dodatno je pojasnio iznos bespovratnih sredstava. Pa najviši iznos je dakle po ovim mjerama što se tiče sufinanciranja kupnje stana i izgradnje kuće 35 tisuća kuna. Što se tiče sufinanciranja kamate na stambene kredite, može se mjesečno 50% kamata, odnosno maksimalno 100 eura mjesečno, 750 kuna mjesečno kroz 5 godina. A što se tiče dogradnje kuća sa osiguravanjem novog stambenog prostora, jednokratno se može dobiti 20 tisuća kuna. I to su oni maksimalni iznosi. Najmanji iznosi ne postoje, praktički teško je sad reći, jer naravno ovisno koliko će ko računa predati, odnosno dostaviti do zapravdanja sredstava. Jedan od potpisnika ugovora je Tomislav, koji trenutno renovira kupljenu kuću, a uskoro će dobiti i drugo dijete. Potporu za renovaciju i adaptaciju kuće. I koliko će vam ova potpora na koju se grad Krapina odlučio ove godine značiti? I jako puno. Znači, krenuli smo prošle godine kompletnu adaptaciju stana, međuvremenu dobili smo i malu bebu i druga je već na putu, tako da eto, imamo stvarno posla jako puno, kuća je bila stara, kupili smo ju pred prošle godine i kompletno ju renoviramo. Vjerujem da nitko zbog toga neće donijeti konačnu odluku da ostane ovdje u Krapini, da dakle ovdje sagradi svoj dom, ali možda će im tu odluku olakšati, a sigurno kad netko dobije ipak oba bespovratna sredstva. Iduće godine javni poziv ići će ranije, a poučeni prvim iskustvom, gradonačelnik Gregurović ističe da će biti i lakše. Grad Klanjec povodom božićnih blagdana organizira manifestaciju Blagdani u gradu. Tako je održan božićni sajam na kojem su sudjelovali domaći OPG-ovi sa svojim proizvodima. Med, plićane lutkice, božićni ukras ili džem od ruženih latica samo su neki od zanimljivih proizvoda koje smo pronašli na sajmu. Blagdani u gradu vratili su se na gradski Klanjički trg.
U skladu s epidemiološkim mjerama održao se božićni sajam. Godine smo odlučili ipak tako da, budući je prošle godine nije bilo zaista nikakvih događanja i ljudi su na neki način željni nekakvih događanja, ove godine smo ipak odlučili da to napravimo u nekom manjem obliku. Blagdani u gradu ove godine isključivo i samo na Trgu Antuna Mihanovića, dakle na otvorenom, jasno je svima zbog epidemioloških razloga, međutim nismo nikako htjeli preskočiti našu manifestaciju. Započela je dočekom Svetog Nikole i priredbom dječjeg vrtića Kesten. Božićni sajam, naši domaći su to izlagači, uglavnom hobisti, dječji vrtić škola, školska zadruga, OPG-ovi iz našeg kraja. Na sajmu su svoje proizvode izložili domaći OPG-ovi, ali su se uključili i oni najmlađi. Smo se uključili na način da smo skuhali fini hot dog i tople kobasice, te su vrijedne kolegice izrađivale pšenicu, božićne buketiće te kuglice božićne. Imamo proizvode od Latica ruža. Mi se inače bavimo uzgojem damaćinske ruže, rose damascene, i od tih latica radimo proizvode koji su džem, liker, slatko od ruža. Radimo prirodne sapune, kozmetiku, kreme, sušimo latice za čaj. Izrađivali smo, na primjer, male vazu koje smo stavljali pšenicu i zasadili ju. To mi je možda najdraže. Zatim smo radili razne čestitke od običnog papira sa nekakvim borovima i takvim stvarima. Napravili smo razne druge ukrase, anđeleke i takve stvari. Ima puno toga što mi je drago i veselili smo se dok smo radili i tako. Nakon otvorenja božićnog sajma održana je priredba osnovne škole Antun Mihanović s plesnim, pjevačkim i recitacijskim točkama. Tako se blagdanski duh vratio u centar Klanjca. Anđeli u odjelcima bijelim spustili se plešući nad krajem cijelim. Ostajemo i dalje u Klanjcu. Na Klanjičkom glavnom gradskom trgu klinci i klinceze osnovne škole Antun Mihanović održali su priredbu koja se do sada tradicionalno održavala u dvorani. Recitacije, ples, pjevanje, igrokazi orili su se s klanjičke pozornice. Iako se božićna priredba osnovne škole Antuna Mihanovića održavala u sportskoj dvorani, zbog epidemioloških mjera priredba je održana na glavnom Klanjičkom trgu. Školska priredba božićna, koja je uobičajeno ili u sportskoj dvorani ili u velikoj gradskoj dvorani, ove godine se preselila na trg, svi su željni nastupa uživo, usvojili su sve digitalne alate, objavljivali krasne video uratke, ali pljesak publike je ipak pljesak publike. Slijedi nam još veliki gradski božićni koncert kuda Antun Mihanović i njihovih gostiju kulturnih amatera iz okolice, iz Tuhlja, Velike Hrvatske i Kumrovca. Mislimo da nam otvoreno isto puno sigurnije nego negdje u dvoranama, ali zadovoljan sam i sa odazivom ljudi i sa odazivom izvođača koji su željni očekivali mjesto, odnosno vrijeme da bi mogli nakon ove korone krize, odnosno korone COVID-a nastupiti. Koliko su djeca željela druženje i nastupanje uživo, pojasnila je ravnateljica škole. S obzirom da je epidemija i da su još uvijek na snazi mjere, stroge mjere, meni su učitelji i učenici u školi rekli da oni nikako ne žele više još jednu digitalnu priredbu, još jednu snimljenu čestitku za roditelje i naše sugrađane. I rekli su da će pristati na sve prilagodbe ako ponovno mogu nastupiti pred svojim sugrađanima i roditeljima. I eto nas iz škole Mihanović ovdje na trgu starom kod Mihanovića na božićnoj priredbi, odnosno na našem gradskom božićnom sajmu. Sigurno bit će krasnih igrokaza, bit će sjajnog zbora višeglasnog, jako smo ponosni. Bit će recitacija, bit će dijaloga, bit će plesa puno. Prilagodili smo se onako kako možemo. Neki su nam u samoizolaciji, ali oni koji su zdravi, evo ga, svi su ovdje večeras s nama. Blagdani u gradu nastavit će se i dalje, pa se planira i doček nove godine. Kako kaže gradonačelnik Brlek, nada se da će stožer ipak produžiti dozvoljeno vrijeme kako bi novu godinu zaista dočekali u ponoć.
Blagdani u gradu na Klanječkom gradskom trgu obilježeni su i tradicionalnim božićnim koncertom domaćih kudova, plesnih skupina i zborova. Gusta magla, lampice i okićeni borovi pridonijeli su atmosferi i blagdanskom raspoloženju, a okupljenima su se pridružili gradonačelnik Klanjca Zlatko Brlek i župan Željko Kolar. Kulturno-umjetničko društvo Antun Mihanović već tradicionalno sa svojim gostima organizira božićni koncert. No ove godine održao se na Klanječkom trgu. Stupa Kulturno-umjetničko društvo Antun Mihanović sa svojim sekcijama svima. Nastupa gosti njihovi, to su Kut iz Hrvatska. Nastupa Puhački orkestar Lijepa naša Kumrovec, pjevački zbor Lipa Tuhelj. Nastupa jedan naš domaći bend i to je to. Danas nastupamo sa slavonskim kolom božićnim i sa Bunjevcem. Znači svaki muški ima dvije babe, tri muška i znači šest baba. Što se tiče kuda, evo u šestom mjesecu slavimo 40 godina. Ovo je naše već tradicionalno druženje, dakle kud Antun Mihanović i kud naša Lipa iz Tuhlja. 20 godina se mi družimo, održavamo božićno-godišnje koncerte, mi dolazimo njima u goste, oni nama. Sretni smo da nakon prošlogodišnje stanke smo se ponovno okupili. Jezda smo vani, ali srca su nam toliko topla i zagrijat ćemo sve koji se ovdje pojave, jer nastaviti tu dugogodišnju tradiciju je ono čemu svi težimo i sanjamo da se to ponovno vrati onako kako smo živjeli prije COVID-a. Među okupljenima našao se i župan Željko Kolar, koji se sam prisjetio svojeg sudjelovanja u folkloru. Ono što je fascinantno, vani minus ispod nula je, gledam folkloraše u njihovim tankim nošnjama i koga god sam od cure Riječkih pitao da li mi je hladno, kažu da nije. I to je taj adrenalin pred nastup, jer to je praktički ove godine jedini nastup pred domaćom publikom, a plešići samo folkloru nekada davno, znam da je to uvijek najteže i najizazovnije kad vas gleda sva vaša obitelj, vaši prijatelji. Svi se nadaju da će se do godine koncerti, sajmovi, nastupi održati u punom obimu s još više publike i blagdanskog raspoloženja. Ispred crkve Svetog Josipa u Stubičkim Toplicama održao se božićni sajam u Stubakima. Na manifestaciji su se svojim proizvodima predstavile udruge, zadruge i OPG-ovi, pa su posjetitelji tako mogli uživati u bogatoj gastro ponudi te zabavnom programu. Ove godine ponovno se održala manifestacija Božićni sajam u Stubakima i to na novoj lokaciji. Tako su mještani imali prilike kupiti prigodne božićne poklone od lokalnih proizvođača i udruga te se malo podružiti. Po sedmi puta već tradicionalno božićni sajam u Stubakima. Glavni smo morali preskočiti radi mjera, ali ove godine uspjeli smo se organizirati, mjere su nam dopustile i ponavljam, tradicija, do sad je to bilo obično dolje u centru, ali kako smo ovaj tu dio sad uredili ispred crkve, mislim da ovo i primjerenije, imamo veću komociju i nemamo opasnost od autiju. Sa nama su danas ovdje brojne naše udruge, brojni OPG-ovci i jedna prilika da se svi zajedno prije Božića malo podružimo. Na manifestaciji posjetitelji su mogli uživati u domaćim gastro proizvodima, a najveći interes vladao je za kolačima. Uglofa različite, imamo čak uglof od buče, to je nešto novo. Imamo tradicionalne, pa imamo neke kifle i isto tako, mislim i slatke kolače, svega ima i mi to danas dijelimo, tko god si hoće uzeti, ništa ne prodajemo. Udruga žena Stubičke Toplice već intenzivno radi više 30 godina. Naša aktivnost se odvija u izradi ručnih radova i pečenje kolača. Danas smo ovdje u ponudi sa finim domaćim kolačima, suhim za Božić, koji je ujedno i lijepi poklon, a fina i slastica. Osim bogate gastro ponude, svi okupljeni su imali prilike uživati u nastupu mažuretkinja te tamburaša. U Pregradi je potpisan tripartitni ugovor o izvođenju dislociranog sveučilišnog preddiplomskog studija sestrinstva s Fakultetom za dentalnu medicinu i zdravstvo iz Osijeka. U potpisivanje ugovora po prvi put se uključila i Krapinsko-zagorska županija, koje su zdravstveni turizam i obrazovanje prioriteti u planu razvoja.
Krapinsko-zagorska županija jasno je naznačila svoje prioritete, a to su zdravstvo, odnosno zdravstveni turizam i obrazovanje. To je dokazala i uključivanjem u potpisivanje ugovora za izvođenje nastave preddiplomskog studija sestrinstva u suradnji s Fakultetom za dentalnu medicinu i zdravstvo sa sveučilišta Josip Juraj Strossmayer iz Osijeka. Prvi puta županija je također potpisnik ugovora o suradnji sa Fakultetom za dentalnu medicinu i zdravstvo na studiju sestrinstva, da Pregrada postane u tom jednom edukativnom smislu centar izvrsnosti za zdravstvo ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji, reći ću i ovom dijelu Hrvatske. Dakle, danas potpisujemo nastavak suradnje za preddiplomski studij, a evo vjerujem da ćemo kroz nekoliko godina ovdje imati mogućnost i diplomskog studija. U Krapinsko-zagorskoj županiji preko 2200 ljudi radi upravo u ovom području. Prvih pet strateških projekata su upravo dva koja dolaze iz sfere zdravstva i zdravstvenog turizma. Jedan je Centar zdravlja srca i mozga u Krapinskim Toplicama, a jedan je jačanje zdravstvenih mogućnosti u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju u Stubičkim Toplicama. Ali u sljedećih 19 od sveukupno 24, još 4 projekta su upravo namijenjena zdravstvu. Studij sestrinstva potreban je i zbog zadovoljenja potreba tržišta rada u Krapinsko-zagorskoj županiji, u kojoj se nalazi određeni broj javnih i privatnih zdravstvenih ustanova. Od opće bolnice Zabok, specijalne bolnice u Krapinskim Toplicama, specijalne bolnice u Stubičkim Toplicama, Doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije, specijalne bolnice Magdalena i još moram i Svetu Katarinu spomenuti. Znači, u svim tim bolnicama danas ti ljudi rade. Masa ljudi ne bi niti bila odškolovana da nemamo našeg studija. Osim u Pregradi, visoko obrazovane institucije u Krapinsko-zagorskoj županiji nalaze se u Krapini i Zaboku. Preostaje još uvesti diplomski studij sestrinstva u Pregradi. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas. Do iduće Zagorske kronike, lijep pozdrav i ugodni blagdani.